Marijanska procesija za život i pjevana krunica splitskim ulicama. Ovako je započela jesenska molitvena kampanja za nerođene u Splitu. Ovo je do sada najveća kampanja. Molimo u svijetu na 622 lokacije. U Splitu molimo kao do sada na dvije lokacije. To je ispred rodilišta gdje molimo svakim radnim danom od 6 do 18 sati i vikendom 24 sata, dok ispred poliklinike Cito molimo svakim danom od 6 do 18 sati. Evo, ja bih nekako posebno naglasak dala na polikliniku Cito, zato što to mjesto vapi žarkom molitvom, većim brojem molitelja, i evo, ja se nadam da će se ljudi ohrabriti i odvažiti i više sudjelovati. Procesija je započela ispred rodilišta na Firulama, a potom se uputila prema crkvi Gospe od Poišana, gdje je služena sveta misa. I što je potrebno kroz ovih 40 dana praći sestri? Potrebno je da ovo sjeme koje pada na zemlju da umre sebi kako bi donijelo ploda. Onaj koji ne bude umro sebi, kroz ovih 40 dana neće donijeti ploda. Jer sjeme koje padne na zemlju, a ne umre sebi, ne donosi ploda. On ostane sam. I onda je potrebno, evo, moliti Gospodina da uistinu možemo poništiti svoje ja, a to je nemoguće bez milosti od ozgor, to je Duha Svetoga, kako bi se rodio nama Isus, to jest da mi budemo, kao djevica Marija, nositelji života. A onda je drugi će nama prepoznati život. I to će ih spašavati. To jest Isus Krist preko nas. Isus Krist preko nas. Zaštitnik ove kampanje Isusov je poočim, sveti Josip, stoga je ove jeseni naglasak stavljen na udomiteljstvo. Gospođa Marija Zelić i njezin suprug, pored svoje biološke djece, odlučili su otvoriti srce i onoj djeci koja su tražila obitelj. Radi toga što nas je Bog pozvao da dajemo jednom djetetu, jednom biću koji nema adekvatnu roditeljsku ljubav, pružimo ljubav, da ga naučimo primati ljubav da bi ga dalje mogao dati, da ga naučimo putu prema Bogu. Znači, bio je motiv odgovoriti na Božji poziv ljubavi. To je bilo to. U jednom djetetu pružiti okrilje ljubavi i dom. Bog ih je višestruko nagradio, svjedoči Marija, koja ne gleda na razliku između biološke i udomljene djece. Koliko imate unučadi, što ste nam rekli? 21. A mi smo 7 djece je Gospodin pozvao. Znači, on nam je vratio preobilno, kao što samo Bog zna. 40 dana pred kojima se svi nalazimo pozivaju da se odazovemo na molitvu kako bismo zaštitili nerođene. Dovoljno je rezervirati barem jedan termin i biti glas onih koji još uvijek ne mogu govoriti. Činim ovo bez ikakve nekakvih političkih razloga, nikakve ljutnje, nikakve kinose, ono iz čiste ljubavi prema to nerođenoj djeci, evo da smo mi možda, kako je rekao i svećenik, evo da smo mi možda smo zadnja šansa da se oni, da oni odustanu od pobačaja, iako to učine da smo mi prva linija gdje oni mu vidaju da ih Bog uvijek oprašta i da Bog uvijek pun ljubavi za one koji su činili abortus. Evo, ne osuđujemo nikoga, evo, ne očinimo iz čiste ljubavi, evo, jer mi u crkvi primamo mnogo ljubavi, evo, želimo to i prenijeti drugima. I ovo je danas velika borba dobra i zla, evo, vidimo uvijek da su se kroz povijest žrtvovala mala djeca u kultu, evo, demonima, u kultu Boga Baala. Evo, i mi se jednostavno želimo, evo, mi smo ovo svjetlo, nismo mi svjetlo, nego Isus Hristu nama u našoj molitvi, evo, koje svjetli ovoj tami, evo, je vidimo da đavo uvijek mrzi najmanje. To je jasno u Bibliji, u povijesti čovječanstva, i mi smo tu skromni kao sredstvo, evo, da, evo, ako je sve ovo za jedan život spasiti, evo, živila molitva i živija Isus Krist. Osim što se oduzima život nevinom djetetu, pobačaj ostavlja ozbiljne posljedice kako na majku, tako i na oca. Oni koji se bore s ranama pobačaja mogu se obratiti Centru za život koji djeluje na nekoliko lokacija u Hrvatskoj.